Prošlo je 100 godina otkako je Ford proizveo prvo pick-up vozilo model TT, iz kojeg su se kasnije razvila ostala teretna vozila ove marke, koja su donijela velike promjene za društvo u cjelini. Stoga, ako je Ford T zaslužan za postavljanje svijeta na 4 kotača, može se reći da su Fordova teretna vozila pomogla izgraditi Ameriku. Od tada pa do danas ovaj američki gigant nastavio je vladati ovim segmentom. Fordova pick-up vozila su već više od 30 godina najprodavaniji tip vozila u Sjedinjenim Američkim Državama, a najveća zvijezda među njima je F serija. Iskustvo stečeno tijekom ratnih godina proizvodnjom radnih i terenskih vozila, Ford je kapitalizirao 1948. godine lansiranjem prve generacije F serije. Ubrzo nakon lansiranja F serije ili Truck, kako su ga Amerikanci od milja zvali, postao je američki narodni auto. Od radnog vozila postao je univerzalni obiteljski automobil. Prilagodio se promjenjivijem i aktivnijem američkom životnom stilu, pa se tijekom tjedna koristio za obavljanje posla, a vikendom za slobodno vrijeme s obitelji. Daljnjim izmjenama od nekadašnjih radnih vozila, današnja pick-up vozila toliko su se približila luksuznim terencima, pa im uz funkcionalnost i performanse nude visok stupanj udobnosti i limuzinski komfor.